Gospodine Karamarko, evo nekoliko tako reći dana ili sati dijeli nas od ponovljenih izbora na lokalnoj razini za neke gradove i općine gdje nisu prošli proračuni pa se mora ponoviti. Kakva su vaša očekivanja s obzirom da ste evo, prošli dobar dio terena i još jedan manji dio terena vas očekuje? Ja sam optimist. Iz jednostavnog razloga, dakle imamo u 8 gradova i 9 općina ponovljene izbore, sad 8. ožujka, moram reći da smo od svih tih 17, dakle, lokacija bili na vlasti samo u gradu Korčula, koji smo, rekao bih, na neki način zbog naše nekakve greške i gluposti zapravo izgubili. Očekujemo tih 17 mjesta 5-6 pobjeda, što bi bilo doista, doista veliki iskorak s obzirom da je do sad bilo samo u jednom, dakle u gradu Korčula. Optimista, naprosto, jer su vlasti koje su do sada bile u tim gradovima ili općinama dokazali zapravo da ništa nisu mogle napraviti korisnog za ljude, na infrastrukturi, škole, vrtići i tako dalje, ono sve što je bitno ljudima za dnevni život. U svakodnevnici, prema tome, mislim da ćemo pobijediti. Sad sam i u govoru upotrijebio tu sliku, dakle, slika vlasti na državnoj razini ipak je slična, kompatibilna i oslikava se i na toj lokalnoj razini, a to je neučinkovitost, to je, rekao bih, neznanje, nesposobnost, negdje čak i nema se volje za nešto napraviti. Tako da jedan rastući i HDZ koji u naletu definitivno mora računati na dobre rezultate. Gdje očekujete najbolji rezultat? Je li to Omiš, je li to Korčula, je li to Hvar, je li to Dubrovnik, Rab? Pa, teško reći, očekujem na dosta mjesta. Rekao sam, imamo i u Novom Marofu i Zlataru na sjeveru, dakle u Hrvatskom Zagorju, Varaždinskoj županiji i tako dalje. Očekujem dosta pobjeda. Portali, mediji, svi evo i sutrašnje naslovnice komentiraju ovu priču oko gospodina Brkića, glavnog tajnika stranke i bivšeg predsjednika Josipovića. Je li bilo, evo kako to komentirate, tu situaciju koja je medijski izuzetno interesantna, ali je li bilo nekakvih kontakata u tom smislu da je bivši predsjednik možda tražio jedan suport, podršku političku od strane HDZ-a u odnosu njega i premijera Milanovića? Pa sigurno da taj odnos premijera Milanovića i bivšeg predsjednika Josipovića nije bio idiličan. I moguće da je gospodin Josipović i tražio možda u jednom momentu neka druga rješenja za i Hrvatski sabor, možda za preslagivanje, dakle, te konstelacije, promjene konstelacije stranačke, da bi možda na neki način i promijenio situaciju u samom SDP-u. SDP se urušava kao i cijela Kukuriku koalicija. Vidjeli ste, gospodin Josipović se nije vratio SDP, očito i nezadovoljan i sam je rekao, zapravo i doveo sebe u poziciju apsurda da se ne može vratiti u stranku koja ima lošu politiku, a on je čitavo vrijeme podupirao, suportirao i nikad ništa nije rekao u kritičkom tonu u odnosu na njih. Prema tome, ovo što je rekao gospodin Brkić, znate, ne priča puno i nema običaj izgovarati neistine. Jel? Prema tome, sigurno ima osnova ono što je on rekao. Dobro. Ošli ste u kritici gospodarske situacije, što je realno jer 6. godinu za redom recesija traje. Tek neke naznake su da bi možda ova godina mogla dati nekakav pomak ili porast BDP-a. No, evo, reakcije na iznošenje okvirnog jednog HDZ-ovog gospodarskog plana su takve kakve jesu. Kako gledate na njih, kako ih komentirate i možete li ovako ukratko kroz ovu formu intervjua kao prilog našim vijestima reći ima li HDZ svoj gospodarski program, kakav je taj gospodarski program i kad ćete ići s jednim složenim ili sadržajnim prema javnosti? Gledajte, referiramo se na ovaj forum naš gospodarski koji je održan u Zagrebu, gdje je bilo čitav niz uvaženih gostiju, stručnjaka, eksperata, gospodarstvenika, zainteresirane javnosti itd. itd. Forum je uspio. Svako je slušao, svako je sjedio tamo, mogao je vidjeti zapravo da je to jedno otvaranje onog što se zove program Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, imamo, rekao bih, dvije strane i dvije opcije koje to komentiraju. Imamo stručnu javnost koja je vrlo zadovoljna s onim što su tamo čuli i vidjeli, a ima to u političku, da ne kažem politikansku, koja ide iz SDP-a, koja naprosto ne prizna da se tamo bilo šta dogodilo. Jel? Pa gledajte koliko to ide daleko da se kritizira naša suradnja sa Bavarskim institutom, koji je jedan od najjačih u Njemačkoj, koji je obavio čitav niz zadaća u tranzicijskim
državama, suportirajući dakle, lokalne ili u toj državi dakle, stručnjake, kao što je slučaj kod nas. Slušamo doista nevjerojatne, rekao bih, neću reći optužbe, ali evo, gospodin Milanović je čak rekao da naša suradnja sa njima ugrožava nacionalnu sigurnost. Ili gospodin Komadina kaže da naša suradnja sa njemačkim, odnosno bavarskim IFO institutom vrijeđa zdravu hrvatsku pamet. Njihova politika, gospodina Milanovića i njegovih kvazi stručnjaka, je dovela do toga da je iz Hrvatske selo 100.000 građana. Dovela do toga da je na desetke i desetke tisuća radnih mjesta ugašeno. Dovela do toga da su mnoge firme upropaštene. Dovela do toga da niti jedna prava investicija nije realizirana. Dovela do toga da ne znaju koristiti EU fondove, da mi više uplaćujemo nego što izvlačimo iz EU fondova. Taj model neka gospodin Milanović patentira pa ga proda negdje u svijetu, Hrvatskoj je toga već dosta. Mi ćemo surađivati sa svim ljudima, svim strukturama koje nešto znaju o tome. Ovo što govorim ne znači da sumnjamo u hrvatsku pamet. Dapače, mi smo kupili veliki broj kvalitetnih ljudi koji rade sa našim prijateljima Njemcima. Ali mi uz Njemce imamo i gospodina Zurindu i Mikloša kao, rekao bih, konzultante. Mikloš je bio u dva mandata predsjednik slovačke vlade, de facto veliki reformator, Zurinda i Mikloš, njegov zamjenik, koji su Slovačku izvukli iz krize koja je bila slična ovoj našoj, a pogledajte gdje je danas Slovačka. Da. Prema tome, oprostite samo, korištenje tuđe pameti i iskustva je nešto što je bilo logično i normalno. Znate zašto? Jer nemamo pravo na eksperimente. Hrvatska više nema vremena za eksperimente tipa SDP, mahanjem nekakvim papirićem na kome piše 21 i sad ćemo mi nešto napraviti. Ništa nisu napravili i sad oni ne žele da i mi nešto napravimo. Međutim, mi na vlast dolazimo spremni. Gospodine Karamarko, ako ćete s pameću koju ste dobili od tog instituta postići u Hrvatskoj ono što Bavarska znači za Njemačku, onda će to biti pravi pokazatelj da ste odabrali pravi institut i pravu pamet. No, ono što su i ti strani eksperti rekli jeste da se od Hrvatske i hrvatske politike očekuju strukturne radikalne reforme i hrabri političari koji će to biti u stanju realizirati. I hrvatska javnost, evo kroz ankete, kaže spremni smo na te ozbiljne reforme, dosta nam je 6 godina agonije. Imate li vi unutar HDZ-a, jeste li vi ta hrabra nova politička snaga i je li pravo vrijeme da se ide u radikalne reforme? Zar mislite da imamo vremena, ponavljam, za bilo kakvu drugu opciju, osim za hrabrost i za radikalne reforme? Jel? Prema tome, naši njemački prijatelji su to 100 puta rekli i mi smo to čuli, razgovaramo s njima i neslužbeno, ne samo na onakvim forumima, družimo se, odlazimo u Minhen, dolaze oni ovdje i naši slovački prijatelji. Naravno da je potrebna i volja i hrabrost političke elite, ajmo to uvjetno tako reći, strukture koja to mora provesti. Drugog puta nema, vjerujte, sve drugo je propast. Naše gospodarstvo je teško bolesno i moramo imati prave lijekove. To je kao da imate teškog bolesnika kome uporno dajete, ne znam, plivadone, da mu malo ublaže bol i apaurine, da zaboravi da ga uopće nešto boli. Ne, mi moramo ići u radikalne mjere i definitivno struktura Hrvatske demokratske zajednice je spremna na to i mi ćemo to napraviti. A domaća pamet, je li možda, kad je u pitanju HDZ, sastavljena u zajednici poduzetnika i obrtnika HDZ-a? Koliko će se tu stranka osloniti i vi kao lider stranke na svoju pamet unutar stranke? Apsolutno, pa gledajte, pa, znate, kad pitaju me ovih dana, kao, imate li vi spremne ministre? Ne, nemamo. Ali imamo spremnu strukturu na desetke ljudi koji se okupljaju u našim odborima za gospodarstvo, za financije, za poduzetništvo i tako dalje, koji su spremni danas sutra preuzeti odgovornost. Jer, rekao bih čak da je ona struktura i ta razina ministarska vrlo često jestradna. Jel? Ako nemate srednju strukturu menadžersku koja mora provoditi i realizirati reforme, nećete napraviti posao. Prema tome, pripreme su doista široke, one sve obuhvatne. Ne bih rekao kozmetičke, kao što su ovi to pokušali nešto napraviti, naprosto nas doveli do ruba provalija. Imate li kadrove za dinamičnije ili dinamiziranje ovog procesa korištenja EU fondovskih bespovratnih novaca? Ima. Jer evo i tu strani eksperti isto tako kažu, ja. I taj dio će vam pomoći, neće preporoditi Hrvatsku, ali će biti jedan tako u svakom slučaju pokretač. Tako je, tako je. Može pomoći, ali u svakom slučaju ono što smo svjesni sami, da Hrvatska mora osoviti, mora konfigurirati jednu
samostojeću, rekao bih, gospodarsku sliku. A ono što dobijamo iz Europe, iz fondova, to je šlag na torti. Od toga se ne može živjeti. Ne možemo ovisiti o tome što će nam neko dati. Svakako da su ti fondovi korisni, da su oni zapravo mogu biti pokretač u nekim situacijama i u našoj situaciji će vjerojatno i biti usporedno s onim što mi želimo pokrenuti, a to je otvaranje radnih mjesta na način da stvorimo socijalno-tržišnu ekonomiju, što znači jačanje srednjeg i malog poduzetništva. To je jedan fleksibilni sloj, dakle, koji se brzo razvija. To su start-up firme u Izraelu i Nizozemskoj. Mi smo čuo sam neki dan podatak da te male firme u Nizozemskoj u ovom momentu od svih radnih mjesta, novih radnih mjesta koje se u Nizozemskoj otvaraju upravo takve male firme. To je ono što mi želimo postići. I taj mali i srednji poduzetnik je motiviran. Ako mu date neki poticaj, date mu smanjite porez, odgodite mu porez na davanja, oslobodite ga možda davanja na prvu godinu dana za svakog novog zaposlenog. Ima tu čitav niz takvih poticajnih mjera. Taj mali poduzetnik je onda motiviran da otvara radna mjesta. I to je ono što je najbolje zapravo. Kad se otvaraju radna mjesta, smanjit ćemo odtok, rekao bih, odlazak naših ljudi i zemlji, što je najstrašnije. Da, što ste rekli i svakodnevno govorite da vas frustrira. Odlazak mladih ljudi i više od 100.000 naših građana je već napustilo Republiku Hrvatsku, svoju domovinu. No dobro, ali frustrira li vas i to da danas učimo od Poljske, Slovačke, Češke, pa i Mađarske, dakle od zemalja koje su do prije 10 godina možda u ekonomskom smislu bile iza nas, daleko iza nas. Da, a danas njihove stručnjake koristimo da tražimo svoj put iz vlastnih kriza. Absolutno, gledajte, oni su ipak prije nas ušli u Europsku uniju. Ovo sve što se nama događa bi bilo normalno da ove 3 godine nisu izgubljene. Dakle, mi moramo proći jedan put učenja. Ali ove 3 godine, ovo je vakuum, ovo ništa nismo naučili. Ništa nismo naučili osim da oni ništa ne znaju. Jel? Normalno da koristimo iskustva ljudi koji su prošli ono što mi tek trebamo proći. Ja mislim da je to u redu. Znate, ne možemo zažmiriti i začepiti i reći mi sve znamo, mi smo najbolji na svijetu, kao što tvrdi Milanović i njegovi ljudi. Ne, niste najbolji na svijetu, učite od drugih, nije sramota učiti, pogotovo što imamo podlogu u našim izvanrednim ljudima kojima fale neka iskustva i ta iskustva će dobiti. I za kraj, ako može kratko, u stvari kratka 2 pitanja odgovora. Je li trebalo doći do ovakvog susreta između hrvatske predsjednice, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović i hrvatskog premijera Zorana Milanovića, dakle da se nalaze na uvjetno rečeno neutralnom terenu, a to je u Hrvatskom saboru? No, to je smiješno. To je smiješno. To je pitanje, dakle, kako uopće reći, pitanje karaktera, pitanje odnosa predsjednika Milanovića koji nije htio predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović ni čestitati kad je pobjedila. Ja? Ako je predsjednica tražila da se održi ta tematska sjednica vlada, ja sam to stalno tražio od Josipovića. Pa u čemu je problem da se ta sjednica održi? Pa da oni iznesu pravo stanje stvari u gospodarstvu, u naciji, stanje nacije je jako bitno, jer moramo znati da mi i psihološki padamo. Da su ljudi rezignirani, da gube nadu. A doista nada postoji, jer imamo zemlju s toliko potencijala. Ja? I umjesto da se to napravi, da se održi ta sjednica, pa da ide se s nekim porukama i tako dalje, on se ide i natiti i na kraju sad on traži neki neutralni teren. Ili kao ovaj ministar Matić, koji doista ne znam zašto država toliko strepi na tom njegovom ostavkom, koja bi vjerojatno razriješila onaj čvor u Savskoj, i bunt i prosvjed naših branitelja koji je opravdan, dakle koji isto tako na poziv predsjednice ne želi doći, nego on kaže nek ona dođe kod mene. Mislim, koji je to odnos, šta to znači, ja to ne znam. Govori doista o kulturi ove vlasti generalno, govori o kulturi pojedinačno ljudi koji su unutar te vlasti, tako da možda čak i suvišno komentirati. Pitanje za kraj, hoće li izbori biti sad na proljeće, odnosno u svibnju, ili će biti na jesen? Ja sam čovjek koji... Ili HDZ spreman bez obzira na termin? Ja sam čovjek koji ne mogu odgovoriti datum, ali evo njima poručujem da izaberu koji god hoće datum, izgubit će. Nek izaberu datum svog poraza. Ja. Spremni svakom danu.